Evo, došli smo konačno do naše prve pobjede. Probali smo kontrolirati skokove, probali smo igrati malo odgovorniji u obrani. I ništa, guramo kroz tjedan u tjedan, držimo dva termina, pokušavamo se što bolje kondicijski pripremiti. Evo, nadam se da ćemo doći do još koje pobjede. Generalno nam je liga odlična i veselimo se što smo dio lige.